U toku je završna faza radova na izgradnji otvorenih bazena na rudniku. Radove je danas obišao predsjednik opštine Dejan Kovačević kako bi se utvrdilo da li se poštuje planirana dinamika i da li će projekat biti gotov za predstojeću kupališnu sezonu. Sada sam imao uvid u radove na izgradnji otvorenih bazena ovdje na rudniku. Šef gradilišta me obavestio da su trenutno u dinamici radova i da će sve do kraja juna biti gotovo kako bi mi mogli početkom jula da bazen predamo građanima na korišćenje. Svi smo bili svesni da nas je i korona omela u izvođenju radova, da je dosta bilo zimskog perioda, da nisu neki radovi mogli da se izvode, ali evo, privodimo sad polako kraju. Razlika je velika u odnosu na prošli put kada sam obišao gradilište, ali sada ću i ja usmeriti mnogo više pažnje. U narednih mjeseci i po dana ću dolaziti češće da ispratimo kako bismo sve uradili u roku i u kvalitetu koji smo se dogovorili. Predsjednik je ovom prilikom dodao da će biti raspisana javna nabavka za izgradnju prilaznih puteva sa obe strane bazena, a u planu i proširenje postojećeg puta. U projektu se također nalazi i parking koji će biti na raspolaganju posetiocima. Pored ovoga, ostaje još i opremanje svlačionica i kafića kako bi objekat od 1. jula bio predat na upotrebu sportsko-rekreativnom centru.